Dobar vam dan, poštovani gledatelji, na početku još jedne emisije Za kormilom. Zadovoljstvo mi je pozdraviti moga današnjeg gosta, načelnika općine Pisarovina, gospodina Tomu Kovačića. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama i gledateljima Mreže TV. Današnju emisiju otvorit ću s jednom vrlo važnom temom, to je gospodarstvo. Znamo da su na području općine Pisarovina dvije poduzetničke zone, to su Pisarovina i Velika Jamnička. Zadnji puta kada ste gostovali kod mene u studiju, spomenuli ste da je bio vrlo velik interes investitora. Bilo je više od 70 poduzetnika, bilo je izgrađeno 15 pogona. Kakva je situacija danas kada su u pitanju poduzetničke zone? Da, upravo dobro ste zapamtili. Moram reći da je interes još veći, što se više približava početak izgradnje državne ceste čvor Zdenčina-Pisarovina, koju čekamo više od 10 godina i već smo na izmaku strpljenja da ta izgradnja ceste krene. A eto, uz to što imamo i ove probleme koji su bili vezani i za koronu, pa sad i ove cijene, korekcija cijene koja zapravo će malo usporiti početak zaista izgradnje te ceste radi korekcija koje se sa vladom moraju dogovoriti na tom nivou ministarstva, zapravo je nešto što će malo usporiti tu izgradnju. A svi to, ovih svih 70-ak i više, ja već i ne brojim koliko poduzetnika zapravo ima i koji iz dana u dan se pojavljuju. I danas, prije ove sjednice, sam imao razgovor za kupnju preko 3 hektara novih površina u našoj gospodarskoj zoni i to je nešto što zapravo nama dodatno daje pravo da vršimo pritisak na nadležna ministarstva da što prije izdaju građevinske dozvole, da što prije krenu u izgradnju te ceste i da zapravo kroz tu cestu dobijemo onu kompletnu završenu infrastrukturu, jer sve drugo imamo. Dakle, to je nešto što će približiti našu gospodarsku zonu, koja i sad nije daleko, ona je 13 km od autoceste, ali ona će biti još bliža, ali u vremenskom periodu će biti svega 5-6 minuta do autoceste. I to je zapravo pravi gospodarski boom koji će krenuti i koji će i potaći ove investitore koji su već prije nekoliko godina kupili zemljište, zapravo i čekaju da ta cesta krene i da oni izgrade svoje pogone i da se konačno u toj zoni, umjesto ovih 15 pogona koliko ih je sad, i započeti izgradnju i ovih još 50 i više pogona. Gdje je zapelo s gradnjom ceste? Ako se ne varam, Hrvatske ceste su potpisale ugovor, ali bilo je nekih problema s rješavanjem imovinsko-pravnih odnosa. Pa gledajte, zapravo problema u takvim procedurama ima više. Dakle, vlada treba proglasiti javni interes. Dakle, u pitanju je izvlaštenje tih parcela, u pitanju je provedbu kroz katastar da se to može provesti, da se izvrši parcelacija. Tu su naravno i suglasnosti svih javnopravnih tijela koje moraju dati svoje suglasnosti, zeleni, zaštita okoliša, ovo ono. Tu su bile i neki manji, neću reći preveliki zahvati u korekciji te trase zbog nekih izlaza, zbog čvorišta, zbog križanja i tako dalje. Dakle, sve to na neki način uvjetovalo da se to malo usporilo. Ja ne želim opravdavati nadležne institucije koje rade na tome, ali u svakom slučaju nisu oni jedini krivci u svemu tome. Dakle, korona nas je zaustavila poprilično. Mnogi ljudi koji su trebali odraditi pripreme, izvršiti da se to sve skupa može provesti, vjerojatno su ili bili u koroni ili su radili od kuće, pa je to usporilo postupak. Ali evo, iskreno se nadam da će taj projekat u ovoj godini krenuti, da će ta cesta dobiti svoj konačni izgled kakav treba i da će naša gospodarska zona, koja je gotovo 90% prodana, i nova zona Velika Jamnička, koju ste spomenuli, koja ima 82 hektara, već danas imamo kupca za cijelu zonu i samo se čeka ta cesta.
Spomenuli ste gospodarski bum. Zasigurno je već vidljiv i taj neki trend rasta zapošljavanja. Da, kod nas zapošljavanje zapravo, ja više ne znam koga ćemo ponuditi da se zaposli. Jedino je još imamo prostora da se može zaposliti, a da čekaju, to je nešto ženske radne snage. Što se muške radne snage tiče, oni koji žele raditi u svim tim firmama koje zapošljavaju negdje oko 500 radnika danas u našoj gospodarskoj zoni, vrlo lako mogu naći posao. U zonama već postoji bioplinsko postrojenje, ali plan je bio izgraditi rekreacijski centar s nogometnim i teniskim igralištem. Je li to već razrađen projekt ili je to tek ideja u nastajanju? Ovako, dakle, projekat je u idejnom obliku, dakle, napravljeno idejno rješenje. Mi čekamo, a obećanje da će od Ministarstva turizma to tek biti negdje u 9. mjesecu, čekamo natječaje i mi smo spremni za taj projekat. Istovremeno, da bismo i taj projekat i mogli realizirati u prostoru koji smo planirali, a to je dio gospodarske zone, slijede izmjene i dopune prostornog plana općine, 8. po redu, kojima zapravo ćemo omogućiti da sve te sadržaje uz taj športsko-rekreacijski centar, uz prostor za osiguranje stacionara za poludnevni i dnevni boravak starijih nemoćnih osoba smjestimo u neposrednoj blizini. Dakle, to su sve sadržaji koji će kroz te izmjene i dopune prostornog plana, plus ono što je najvažnije zapravo proširenje dječjeg vrtića, gdje smo pripremili projekat, prijavili smo se na projekat, čekamo naravno da završi taj natječaj, da vidimo da li smo prošli, nadamo se da ćemo proći i da krenemo u realizaciju proširenja dječjeg vrtića, jer zapravo postojeći kapaciteti nam su nedovoljni da bi zadovoljili sve potrebe koje danas imamo. Dakle, radi se na proširenju kapaciteta, što je nužno. Prošle godine je i osnovna škola nadograđena uz financijsku pomoć Zagrebačke županije. Stvoreni su na taj način uvjeti za jednosmjensku nastavu. Imali i u pitanju škole nekih budućih investicija, još dodatnih? Pa ovako, što se tiče, samo da vas ispravim, dakle, Zagrebačka županija je u cijelosti financirala dogradnju škole, 4 učionice plus knjižnicu, i na taj način je zapravo zadovoljeni osnovni kriterij da škola može raditi u jednosmjenskom radu, a da mi kao općina možemo uvesti produženi boravak, što smo učinili već par godina prije pod otežanim uvjetima, a sada pod normalnim uvjetima. I ja bih rekao, škola je zaokružila svoju cjelinu i mislim da tu nemamo nekih većih investicija koje bi trebalo posebno istaknuti, osim neke promjene krovišta, recimo poboljšanje učinkovitosti športske dvorane zbog toplinskih razloga, da se poboljša kvaliteta topline, odnosno da nema gubitaka kod grijanja i tako dalje, ali to su već manji zahvati koji će vjerojatno Zagrebačka županija, koja izuzetno puno ulaže i najveći dio sredstava u obrazovanje, sigurno imati u narednom periodu u vidu, i to će sigurno isfinancirati. Gradnja dječjeg vrtića je svakako jedna od važnijih stavki kada govorimo o ojačavanju demografskih mjera. Postoje li još neke demografske mjere kojima možda potičete ostanak mladih obitelji na području općine? Pa ja bih rekao sljedeće. Dakle, mi smo, što se demografskih mjera, učinili veliki korak. Prvo, što smo na području naše općine kroz gospodarsku zonu osigurali radna mjesta. To je ono što je najbitnije. Osigurali smo vrtić, ustanovu vrtića koju stalno proširujemo. Ovo je već sada treća, četvrta faza gdje stalno proširujemo kapacitete tog vrtića i gdje omogućavamo svim roditeljima koji rade, da svoju djecu mogu ostaviti u vrtiću i da bezbrižno odrađuju svoj dio posla. Imamo i športsku dvoranu koja je izgrađena
veliku polivalentnu dvoranu koja je izgrađena 2005. godine uz osnovnu školu i na taj način zapravo ispunili smo sve uvjete da jedna obitelj koja želi i koja ima djecu bezbrižno može ostaviti svoje dijete i ima onu kvalitetu koju ja mogu reći uz dječja igrališta koja su po mjesnim odborima izgrađena. Naravno, tu ima još uvijek potrebe za određeno poboljšanje, izmjene tih sprava koje malo dotraju i tako dalje. Tu smo isto aplicirali prema županiji i prema sredstvima EU fondova i zapravo stalno poboljšavamo kvalitetu tog dijela infrastrukture. Dakle, komunalna infrastruktura, ja bih rekao, je gotovo skorom izgrađena. Evo, sada smo u pripremi i raspisivanja natječaja za izgradnju, za promjenu LED lampi, znači učinkovitu javnu rasvjetu, gdje ćemo poboljšati kvalitetu javne rasvjete, iako i ona sada nije loša, ali još ćemo dodatno poboljšati, ali ćemo i u tom postupku zapravo smanjiti znatno, barem 60% cijenu električne energije koja se sada 3 puta povećala u odnosu na razdoblje prethodnih godina. Tako da, kroz taj vid izgrađenosti infrastrukture i komunalne i ove društvene infrastrukture, dakle sad smo u postupku završetka i društvenog doma koji će imati funkciju i kazališne dvorane i prostora za vježbanje, za judo klub, za tekvando, za mažoretkinje. Dakle, to su sve prostori koje mi možemo koristiti. Osim toga, naš dječji vrtić je jedan od rijetkih vrtića u Hrvatskoj koji u svoj prostor ima športsku dvoranu. To je prostor koji, znači, djeci daje mogućnost od malih nogu da se i u tom vidu te zdravstvene kulture zapravo razvijaju i da imaju mogućnost koristiti takav prostor, stjecati određene navike, pa onda naše odgojiteljice uz to što rade svoj svakodnevni posao, one djecu onda i izvan tog njihovog radnog vremena obučavaju u folkloru i u nekim drugim aktivnostima za koje djeca imaju afiniteta. I to je nešto što nas jako veseli. I sad kad sam spomenuo još dječji vrtić, moram reći još jednu pozitivnu, veselu vijest. Jučer je bila kontrola koja ocjenjuje sezonske vrtiće, dvorišta, vrtove, koji zapravo da se vidi kako je to uređeno i oni se natječu koji će vrtić imati najljepši sezonski vrt. I to je nešto što zapravo po onome što je jučer komisija vidjela su sve pohvale. I mislim da će dobiti nagradu i ako oni dobe nagradu, to je i naša nagrada. Mi smo dali svoj doprinos. Svako od nas, ti roditelji koji su tamo pomagali, koji su dali svoj rad u tome da se taj vrt fino uredi, je zaista nešto što govori o jednom zajedništvu, o jednoj suradnji roditelja i odgojitelja. I evo, ravnateljica koja to sve koordinira, izuzetno dobro se snalazi u tome i mislim da sve pohvale idu prema dječjem vrtiću. Što je sa studentima i srednjoškolcima? Što se tiče studenata i srednjoškola, mi uredno financiramo, dajemo stipendije za učenike 500 kuna, za studente 700 kuna i naravno da to nastavljamo. To je već niz godina, 20 godina i više, i nastavljamo sa tim projektima ako ispune kriterije. Jedan od glavnih kriterija je svakako socijalni, ali naravno da i učenici moraju postići određene uspjehe u školovanju i imamo takve djece, hvala Bogu, i evo to radimo i dalje i to financiramo. Financiramo i dijelom ono što dijelom financira županija, odnosno država, financiramo i dio javnog prevoza.
Spomenuli ste da je bilo određenih problema s javnim prijevozom, odnosno da je to bila rak rana. Ima li tu možda nekih određenih pomaka? Da, taj problem je ostao još uvijek i dalje prisutan. Naime, mi čekamo natječaj za nabavku električnog autobusa koje bi Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture trebalo raspisati. Obzirom da smo velika općina sa razvijena 145 kvadratnih kilometara sa relativno malim brojem stanovnika, uvijek je problem sa prijevoznicima koji zaista financijski ne mogu pokriti troškove koliko taj autobus vozi djece, putnika, studenaka, učenika, svejedno. Dakle, tu mi vidimo priliku da kroz nabavku takvog autobusa uz autobuse, male busiće koje imamo sada već na raspolaganju iz projekata EU fondova koji su ili još uvijek u funkciji tih programa ili su već izašli pa ih možemo koristiti, ćemo riješiti lokalni javni prijevoz i dovesti putnike do prvog autobusa Zeta gdje onda imaju mogućnost uz relativno povoljnu cijenu putovati dalje prema destinacijama, dakle školi, fakultetu, radnom mjestu i tako dalje. To je nešto što na tome radimo. Očekujemo što prije taj natječaj i ja se nadam zaista da ćemo tijekom ove godine, ja sam mislio da će to možda već biti i od prvog početka školske godine, međutim, obzirom da natječaj još uvijek nije raspisan, ne znam koliko će trajati taj dio oko pripreme, nabavke, jer vi morate ipak onda raspisati javni natječaj, vrijednost jednog autobusa je 3 ili nešto miliona kuna, trebate uzeti vozača 1, 2, koliko će trebati 3, sve ovisi kako ćemo to sve skupa organizirati. Dakle, postupak nije jednostavan, morate poštivati sve zakonske propise, a isto tako zadovoljiti potrebe stanovništva da mogu zapravo normalno putovati, a teret financijski u smislu troškova koji će nastati nabavkom i takvog autobusa i korištenjem ovih vozila, zapravo općina će planirati u svom proračunu i to ćemo morati isfinancirati, bez obzira što to i nisu tako mala sredstva. Vratit ću se kratko još na osobe starije životne dobi, da ne izostavimo njih uz ove vrtićance i studente i srednjoškolce. Na koji način općina skrbi za njih? Tu smo mi već debelo u tome, punih 11-12 godina više i ne znam točno. Mi imamo imali smo osnovanu jednu udrugu URES koja je radila na projektu i na programu upravo starih i nemoćnih osoba gdje smo kroz pomoć u kući obilazili te ljude, zaposlili ljude. Poslije smo osnovali udrugu Sveti Martin koja je preuzela upravo kompletno taj dio uz projekt Zaželi 1. Sada smo prijavili projekt Zaželi 3 koji će, nadam se, uskoro biti objavljen i da ćemo tu proći. Tako da mi u kontinuitetu zaista vodimo brigu o starim i nemoćnim osobama, obilazimo. Iz programa Pomoć u kući financiramo isključivo sredstvima Zagrebačke županije i općine Pisarovina, a program Zaželi isključivo sredstvima EU fondova, odnosno države. Tako da, to su dva različita projekta, ali idu preko iste udruge i kad ovaj Zaželi krene, onda imamo veću mogućnost korištenja prvo zapošljavanja starijih osoba, odnosno teže zapostljivih žena koje će raditi na tom projektu. Imali smo ih u Zaželi 1 20 zajedno sa općinom Lasinja, sad ćemo ih imati manje, zato što općina Lasinja ide svojim putem, mi ćemo samostalno smo prijavili, ali tu će biti sigurno 5, 6, 7 žena zaposleno i pokrivat će cijelo područje naše općine. Turizam. Vaš kraj obiluje mnogim predivnim krajolicima, ali isto tako ispunjavate sve uvjete za razvoj cikloturizma.
Imali ste u planu i izgradnju šumskih puteva, s obzirom na to da je vaša općina gotovo 40% prekrivena šumama, da se još dodatno ojača taj razvoj cikloturizma, imali možda tu nekih novosti? Cikloturizam je nešto što je nama u planu i što uvijek radimo na tome. Bio je natječaj gdje smo se javili i gdje iz kog natječaja se financiraju isključivo projekti. Dakle, ne izvođenje, nego projektna dokumentacija. Javili smo se, nemamo još povratnu informaciju da li smo prošli. U tome smo obuhvatili veliko područje naše općine gdje planiramo izgraditi biciklističke staze prvenstveno kroz šumske površine, naravno koristeći najviše javne površine, dakle nerazvrstane ceste ili puteve kroz šumu. I to je ono što uz sadržaje koji se sami po sebi nameću na tim lokacijama, klupe, neke oznake, stajališta i tako dalje. Dakle, to sve je u našem projektu koji smo planirali i prijavili smo. Sad čekamo taj natječaj, nakon toga ide, ako prođemo, onda ide izrada te projektne dokumentacije i realizacija. Mi na 145 kvadratnih kilometara možemo napraviti stotine kilometara biciklističkih staza. Imamo dobru suradnju sa udrugama koje se bave biciklizmom. Jedna je udruga, biciklistička udruga Dinamo, druga je Sljeme. Oni su, evo sad smo imali prošli vikend, smo imali rute koje su prošle kroz Pisarovinu, gdje su se zadržali na trgu, gdje smo ih tamo dočekali i tako dalje. Dakle, to je jedno, imamo za kupske večeri, vrijeme kupskih večeri i etno parka našeg zavičajnog muzeja i koncerta koje održavamo u sklopu zavičajnog muzeja u Donjoj Kupčini, također biciklističke utrke lokalnog karaktera, ovo je više bilo na nivou županije i grada Zagreba, i tu zapravo stalno radimo na tome i to nam je prioritet, prostora ima. Dakle, nema nikakvog razloga da to ne zaživi. Jedino je sad pitanje koliko ćemo moći povući sredstava iz EU fondova. Znamo i za vašu veću tradicionalnu biciklijadu Put Bijele Rode. Tako je. Ali upravo ste spomenuli i Kupske večeri. Kakav je program osmišljen za srpanj? Kupske večeri, prema odlukama koje smo donijeli, a mi ih možemo donijeti 10 godina unaprijed, jer smo procijenili da početak ili do sredine 7. mjeseca je najpogodnije vrijeme kada ta manifestacija može dobro funkcionirati. Prvenstveno zbog toga što to je vrijeme kada ljudi već pomalo odlaze na godišnji, ali još nisu otišli prema moru ili su tu negdje na odlasku, pa onda koristimo taj period najpovoljniji kao vrijeme. A osim toga, a znate i ljudi, plaće djelatnika su negdje do 10. pa onda da mogu malo otvoriti više svoj novčanik pa se malo i počastiti. Jer sadržaj na kupskim večerima uz onaj dio programa koji dajemo nastupe određenih poznatih izvođača, bendova i tako dalje, ima i onih drugih sadržaja OPG-ovaca koji nude svoje proizvode. To nam je cilj, tako da uz naše utrke, tradicionalne utrke, veslačke utrke načelnika i gradonačelnika koje ćemo i ove godine organizirati, pa onda otvorena utrka, pa onda nastupe i kudova, djece, lovaca sa kuhanjem paprikaša srnečeg, pa vatrogasaca sa njihovim, pa ribiči, takmičenje ribičkih, jer kupa je tamo pa će oni organizirati takmičenje u ribolovu i tako dalje. Dakle, da sad ne nabrajam sve, ima toga niz, evo imam i ovdje ispred sebe, ali neću to sad čitati da nešto ne ispustim. Zaista, tradicija koja je prisutna niz godina, koja dobiva na promociji, ali i na sadržajima svake godine sve više i više, i mislimo da ju trebamo zadržati, jest da nas košta financijski, ali ajde, moramo i ljudima dati malo oduška da se malo razvesele i da uživaju u tim
području tom lijepom šumskom okruženju gdje imaju sve uvjete da se može zabaviti. Vrijeme nam je lagano iscurilo, ali evo, iskoristit ću priliku još jednom da pozovemo sve naše gledatelje, dakle 15., 16. i 17. srpnja, da posjete Kupske večeri, jer evo, kao što smo čuli, program je iznimno raznovrstan i bit će za svakoga ponešto. Hvala vam lijepa što ste dodatno napomenuli tu manifestaciju. Ja moram samo dodati da nas i Zagrebačka županija sa sufinanciranjem prati u tome. Nadamo se da će moji kolege, načelnici i gradonačelnici, se rado odazvati na utrku gdje ćemo se natjecati da vidimo ko je bolji u veslanju. Tako da i tu dobivamo malo na određenoj rejtingu ko je bolji. Pa evo, uvijek, znate da je uvijek borba između nas u čemu je ko bolji. Pa mene su neki kolege pitali, hoćeš li ti ponovo veslati, obzirom da sam ja operirao rame dva puta prošle godine, ja sam rekao veslaću, nemoj biti siguran da ćeš samo tako proći. Šalio sam se. Naravno, malo otežano, ali borit ćemo se. Nova prilika za vas. Hvala vam puno na ovome razgovoru, puno sreće s gospodarskim, ali i svim ostalim projektima koje namjeravate realizirati. Hvala i vama. Ja se nadam da iduća godina, kada ćemo imati 30 godina postojanja općine Pisarovina, da ćemo tada imati priliku napraviti jedan cjeloviti film o svem onome što se događalo ovih 30 godina, od onih ratnih razaranja, pa do ovog što danas imamo, i da ćemo tada moći otvoriti vrlo značajne objekte i da podsjetimo ljude, oni koji često zaboravljaju kako je Pisarovina izgledala prije 30 godina. Hvala vam lijepa. Hvala vama. Evo, sjajna ideja i ovo što ste upravo napomenuli. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja emisije. Ostanite uz naš program i dalje, i srdačan pozdrav.